Drage majke, očevi, dragi mališani, ponovo veliki pozdrav. Drago mi je da vam mogu predstaviti vrhunske i nezamjenjive Naif proizvode za kupanje beba i mališana. To je kozmetika prirodnog sastava nizozemskog porijekla. Svaki put se zaustavimo na imenu. Naif znači naivan, jer biti naivan znači imati pouzdanja da se bezbrižno i znatiželjno upustimo u novu avanturu. Danas se fokusiramo na proizvode za kupanje beba. Prvo kupanje bebe, pranje, njegovanje kose, vlasišta te tuširanje. Uz promišljeno dizajniranu kozmetiku za djecu Naif, kupanje i umivanje je ugodno i zabavno. Utemeljitelji marke Naif željeli su mladima obiteljima ponuditi kozmetiku od povjerenja. Njihovo uvjerenje ostaje. Kozmetika bi trebala sadržavati samo sastojke koji su dječjoj koži zaista potrebni. Ništa više i ništa manje od toga. Svi proizvodi Naif kozmetike su prirodni, dermatološki ispitani, 100% veganski, bez glutena, bez alergena, napravljeni bez okrutnosti prema životinjama, dostupni u ekološki prihvatljivoj embalaži, prikladni za sve tipove kože, proizvedeni u EU u Nizozemskoj. Savršen izbor za nježnju dječju kožu, mlijeko za dječje kupke, renomirane marke Naif s prirodnom formulom i prijateljskim sastojcima poput ulja kamilice i pamučnog sjemena. Ulje ne sadrži parabene i druge nepotrebne kemijske komponente. Proizvod pažljivo omišljene formule stvoren je posebno za bebe i djecu, a zbog svojih sigurnih sastojaka pogodan je i za vrlo osjetljivu kožu. Dječji gel za čišćenje može se koristiti za tuširanje ili u kadi. Nježan i ugodan miris te bogate kompozicije s prirodnim ekstratom sjemenki pamuka osiguravaju ugodan osjećaj na koži i tijekom upotrebe gela i nakon pranja. Dječji gel u dodiru s vodom stvara prirodnu pjenu, jer proizvod ne sadrži kemijska sredstva za pjenjenje. U gelu nema štetnih tvari. Proizvod ne sadrži fenoksietanol i parabene. Zbog provjerenog i pouzdanog sustava gel je također prikladan za čišćenje i njegu vrlo suhe kože te u slučaju atopijskog dermatitisa ili ekcema. Djeca jednostavno vole bogatu pjenu i igraju se s njom u vodi. Dječja i nježna pjena za tuširanje prilagođena koži ne sadrži kemijska sredstava za pjenjenje, pa je ovaj proizvod jedan od omiljenih zadovoljnih korisnika prirodne kozmetičke marke Naif. Pjena za kupku u spreju sadrži prirodne sastojke, a pogodna je i za vrlo suhu i osjetljivu kožu, čak i u slučaju atopijskog dermatitisa ili ekcema. Pjena za tuširanje istovremeno čisti bebinu kožu i njeguje je, zbog bogatog sustava ne isušuje je. Kupka s mjehurićima prirodnog sastava i bogate pjene bez umjetnog pjenjenja čisti, vlaži, njeguje i opušta kožu. Pažljivo osmišljena formula pogodna je i za njegu osjetljive kože. Kupka Naif s bogatom hranljivom pjenom bez kemijskih sredstava za pjenjenje zabavit će mališane dok prskaju i igraju se u kadi, a istodobno pruža očišćenu kožu i opuštenost i mir najmlađih članova obitelji. Slatki set od 8 kuglica za kupanje Naif pružiti će zabavu i potpuno njegu tijekom kupanja vašeg mališana. Kruglice za kupku izrađene od prirodnih sastojaka s prekrasnim blagim mirisom tvore nježnu pjenu bez kemijskih sredstava za pjenjenje. Komplet kuglica za kupanje također je pogodan za vrlo suhu i osjetljivu kožu, čak i u slučaju atopijskog dermatitisa ili ekcema. Nježni šampon za njegu djece Naif pruža cjelovitu njegu kose i vlasišta. Prirodna i dermatološki ispitana formula pogodna je za sve tipove kose, a za anđeoske kovrće i ravnu kosu, kao i za bebe bez kose za njegu vlasišta. Dječja koža i kosa u principu trebaju vrlo malo proizvoda za njegu kože i vlasišta, pa je tim važnije pažljivo birati kvalitetne i sigurne proizvode koji su prikladni za njegu nježne i osjetljive dječje kože. Hranljivi šampon Naif je pogodan za upotrebu u svim dobnim skupinama, za bebe, mališane, djecu i također roditelje.
preporučujemo malu upotrebu količine šampona. Ima li išta ljepše od prve kosice malog našeg mališana? Hranljivi dječji balzam s prirodnim sastavom olakšat će češljanje dječjih kovrči ili ravne kose. Nakon nanošenja balzama nije potrebno ispiranje. Kosa je nakon nanošenja meka i sjajna. Balzam ne brine samo za kosu, već je i proizvod koji odgovara koži vlasišta i kože, te je prikladan za sve tipove vlasišta. Balzam, još jednom, nemojte ispirati nakon nanošenja. Naif proizvodi ne sadrže alergene ni glutena, 100% su veganski i proizvedeni bez okrutnosti prema životinjama. Svaki proizvod je dermatološki ispitan i nosi certifikate Zero Plastic i I'm Green Plastic, koji potvrđuju da je embalaža proizvoda ekološki prihvatljiva i napravljena sa željom da stvorimo bolje sutra i ljepšu budućnost za naše drage mališane. Imate li dodatnih pitanja? Pozivamo vas da nas nazovete ili kontaktirate putem e-pošte ili poruke i rado ćemo vam pomoći s odgovorima. Hvala vam što ste s nama i pozivam vas da pogledate i naš drugi zanimljiv, koristan i zabavan sadržaj. Želim vam da svojim mališanom uživate u najljepšim trenucima. Nadam se da se uskoro opet vidimo.